Ante, pa evo novo natjecanje, nova Liga prvaka. Pa izrazito loše smo otvorili utakmicu, izgubili smo velikom razlikom. Cijelu utakmicu smo igrali loše od početka do kraja. Želio bih čestitati ekipi Tenerifa na zasluženoj pobjedi. Doslovno su nam održali školu košarke. Kako je Cibona ove sezone? Pa dosta dobro smo ušli u sezonu sa 4 pobjede. U oba ligi dobro idemo, eto, na otvaranju, izgubili smo velikom razlikom, tako da ja se nadam da ćemo se vratiti pobjedičkom nizu. Je li ovo naporno natjecanje? Ove godine će se odigrati više utakmica nego da ste u američkoj profesionalnoj ligi? Pa sigurno da je, igramo 3 lige, praktički 3 utakmice tjedno, to je stvarno za nas puno, pošto nemamo preveliku rotaciju, no eto, moramo se snaći kako god znamo i to je to. Je li ovo pravo lice Cibona? Nije, nikako. Kad možemo očekivati Cibonu u boljem izdanju u Ligi prvaka? Odmah sljedeću utakmicu. Hvala ti.